Seriju pobjeda fudbaleri Sarajeva nastavili su i na gostovanju na Sokolcu. Porazili su domaći Glasinac rezultatom 3-0, a njihov najbolji fudbaler bio je Goran Đorđević iz Glasinca, a vidjet ćete i kako je došao do tog priznanja. Počelo je udarcem Zorana Rajovića u 10. minuti, ali se ispriječio Alain. 10 minuta kasnije u prilici je napadač Sarajeva, Alagić, nepreciznije od Rajovića. Novi pokušaj Glasinca bilježimo u 23. minuti. Golman gostiju iz drugog pokušaja hvata loptu nakon šuta Ujića. Sarajevo dolazi u vođstvo minut nakon toga, a Repuh nije mogao ni u najljepšim snovima očekivati takav poklon Đorđevića. Ostalo je bilo samo stvar rutine, Babović nemoćan. Novi ozbiljni napad domaćih zabilježili smo u 32. minuti, ali je šut Rajovića završio u korneru. Igrala se 38. minuta kada je Pehlić pogodio mrežu Babovića, ali sa spoljne strane. Da je u 41. minuti u timu Sarajeva bio Hustraf Musemić umjesto Avdića, možda bi lopta završila iza leđa Babovića. Bila je to i posljednja prilika u prvom poluvremenu. Prvu šansu u nastavku Sarajlije su propustile u 50. minuti. Mirvića je nadmudrio Babović. Nakon kornera Avdić je još jednom pokazao da bi od Musemića morao potražiti kasete i vidjeti kako se igra glavom. Novi poklon od Đorđevića Sarajevo je dobilo u 52. minuti. Vidite i zbog čega mu je sudija Bilješko pokazao put u slačionicu prije vremena. Sa desetoricom Glasinac je postao lak plijen Sarajeva. Prvo je u 54. minuti golu Babovića priprijetio Repuh. Golman domaćih je bio na pravom mjestu, ali u 62. minuti morao je po loptu u mrežu. Strijelac pored statičnih Sokočana bio je Alagić. Jedina svjetla tačka kod Glasinca bio je Zoran Rajović, pa u 65. minuti bilježimo njegov lijep prolazak, ali bez rezultata. Samo dvije minute kasnije Rajović idealno centrira, a Prelo ne uspjeva da savlada Alajma. I umjesto da rezultat bude smanjen, slijedi kazna u 70. minuti. Odbrana domaćih je bila samo nijemi posmatrač, a strilac trećeg gola za goste je Avdić. Igra nogom mu je očito bolja strana. Posljednji udarac na gol zabilježili smo u 84. minuti, a neprecizan je Damir Mirvić.